Bivši premijeri Federacije Bosne i Hercegovine Edhem Bičakčić i Nedžad Branković u kantonalnom sudu u Sarajevu oslobođeni su optužbi da su prije 10 godina zloupotrijebili službeni položaj ili ovlasti. U obrazloženju je rečeno da tužilaštvo nije iznijelo ni jedan relevantan dokaz za krivično djelo, kupovinu stana Nedžadu Brankoviću, uglavnom za certifikate, u vrijeme dok je bio direktor Energoinvesta u Sarajevu, a Bičakčić premijer Federacije Bosne i Hercegovine. I ovoj kao i brojnim sudbenim predstavama dođe kraj, i to sretan kraj za optužene. A kako i ne bi kada su se u ovom predmetu mijenjali tužitelji. Pa tako krunski dokaz, dokument o dodjeli proračunskih sredstava predočili samo kao kopiju, jer originalu nisu mogli ući u trag. I na kraju, očekivano. U takvoj situaciji, po uvjerenju ovog suda, tužilaštvo nije izdalo ni jedan dokaz kojim bi potvrdio navode optužnice, pa je po uvjerenju ovog vijeća jedina odluka mogla biti oslobađajuća presuda. Sud je imao toliko. A tužitelj ništa nije imao reći novinarima, izbjegao nas je. To je isto uradio i Nedžad Branković, žureći u stan od 132 metra kvadratna u elitnom dijelu Sarajeva Ciglane, kojega je certifikatima kupio za 46 tisuća maraka, čija je tržišna vrijednost tada bila oko 1400 maraka. Zato je medijsku pozornicu iskoristio Bičakčić, kritizira na sva usta. Optužuje Zufera Derviševića, direktora financijske policije, ovaj proces naziva politički motiviranim i da se želja još od 1983. godine nije ugušila za njegovim suđenjem. Nažalost, trošila mi je živce, novce i vrijeme, ali izdržao sam i izdržat ću i buduće napade koje će ići sve dotle dok ova država ne donese zakon o lustraciji, što očekujem od nove vlade, jer SDA je pala na ispitu pravne države. Ne bi se reklo da je Bičakčić nervoza, naprotiv. A što se novca tiče? Troškovi krivičnog postupka padaju na teret budžetskih sredstava suda. Što znači građanima na račun. Kada smo već kod računa, recimo i to da je tužiteljstvo ušlo u dokazni postupak bez nalaza financijskog vještaka da je Nedžad Branković oštetio proračun Federacije i Energoinvest za više od 200 tisuća maraka.